Pa evo, u subotu 23. veljače imamo peti karneval koji organiziraju grad Pula, turistička zajednica grada Pule, udruga za očuvanje domaće Side i Maškara Puljštine i karnevalska grupa Veli Vrh Valmade. To je onako jedna mala obljetnica, tako da ćemo ove godine dodijeliti priznanja svim karnevalskim grupama u Gradskoj Palači, čisto kao jedan znak zahvale što dolaze na naš karneval. A krećemo sa Karoline u 12 sati, prije toga je okupljanje, gdje će isto biti postavljen šator i gdje će nakon cijele povorke biti veliki maskamba. Znači, povorka ide od Karoline, ispred arene će biti prvo predstavljanje, nastavljaju naprijed prema Portoratu gdje je drugo predstavljanje, alegorijska kola idu normalnom cestom do Karoline, a maškare koje pješače nastavljaju poslije Prijevaca na forumu gdje će naša grupa imati muziku i opet na Karolinu. Tamo ih svih sudionika očekuje ručak i nakon toga malo Staraj i band od 3 do 5 sati, a nakon toga muzika u Stedilija.